Zrinka Raguž bila je pročelnica upravnog odjela za europske fondove od 2018. a u svibnju ove godine prešla je na poziciju državne tajnice. Na njeno upražnjeno mjesto imenovana je vršiteljica dužnosti Martina Skopljaković. Riječ je o donedavnoj predstojnici Ureda Zavoda za mirovinsko osiguranje, ujedno i predsjednici Upravnog vijeća javne ustanove Rezervat Lokrum, ali i članici HDZ-a. 21. srpnja raspisan je natječaj za pročelničko mjesto. Prijave se zaprimaju do 31. srpnja, a istovremeno je već zaključen natječaj za mjesto u zavodu koje je Skopljaković ostavila kad je postala vršiteljica dužnosti pročelnice. Dakle, nema se namjeru vratiti na to mjesto, a čini se i kako je prilično sigurna da će biti nova pročelnica. Naravno da sam u kontaktu sa novom pročelnicom, mojom selidbom u Zagreb. Ja sam i dalje ostala u uskoj komunikaciji sa gradskom upravom, gradonačelnikom, zamjenicom gradonačelnika i naravno mojom nasljednicom. Mi smo gotovo u svakodnevnoj komunikaciji. Vjerujem da će ona nastaviti mojim stopama, ako ne i bolje. A da bi netko postao pročelnikom, treba zadovoljiti i uvjete, a ti uvjeti u ovom su slučaju prilično općeniti. Diploma sa studija prava, politologije ili ekonomije, 5 godina rada na odgovarajućim poslovima, bez konkretnih primjera, već se tek navodi kako se po to smatra rad u jedinici lokalne samouprave, u državnoj tvrtki, kod privatnog poslodavca ili samostalno. Zatim osoba mora biti spretna u komunikaciji i organizaciji, imati položen državni ispit, znati raditi na računalu i poznavati 2 strana jezika. A plaća debelo iznad hrvatskog prosjeka, čak 2860 eura bruto, što u netu iznosi oko 1900 eura. Budući pročelnik ili pročelnica imat će odgovornost organizacije odjela, podnošenje izvješća i sudjelovanja u izradi proračuna. Hoće li aktualna vršiteljica dužnosti biti primljena, bit će poznato za nekoliko tjedana. U isto vrijeme zapošljava se i u županiji, to na pozicijama savjetnika, višeg stručnog suradnika i vježbenika. Jedino je pozicija vježbenika na određeno vrijeme, dok bi ostali dobili stalni posao. Savjetnik bi radio u upravnom odjelu za poduzetništvo, turizam i more, kojim je na čelu Ivo Klajić, a viši stručni suradnik bavio bi se EU fondovima. Kolika bi bila plaća na ovim pozicijama nije jasno, jer u tom dijelu natječaja piše kako se osnovica plaće množi s koeficijentom od 2,70, no ne navodi se iznos osnovice. Iako se godinama slušaju kritike upućene gradu i županiji vezano za broj zaposlenih, čini se kako one nisu urodile plodom, jer zapošljava se i dalje šakom i kapom, a teško bi bilo moguće da istim tempom dosadašnji djelatnici odlaze u mirovinu ili na druga radna mjesta. Koliko imaju zaposlenih, pitanje koje smo uputili gradu Dubrovniku, a odgovor ćemo objaviti kad i ako ga zaprimimo.